Dragi učenici četvrtog razreda srednje škole, pozdravljam vas na početku današnjeg sata hrvatskog jezika na kojem ćemo se baviti romanom Kratki izlet Antuna Šoljana. Ponajviše ćemo se baviti iščitavanjem alegorijske razine tog romana, ponovit ćete i obilježje egzistencijalističkog romana na primjeru Kratkog izleta, a uočit ćete i neka stilska obilježja romana Kratki izlet. Za rad će vam trebati samo pribor za pisanje i bilježnica. Analizu romana započet ćemo ulomkom u kojem pripovjedač progovara o svome naraštaju, o kojem kaže sljedeće. Između te dvije opreke morao bi postojati cijeli niz stanja za koja su nas učili da ih smatramo zapravo normalnim. Ali kao da je neka bezobzirna i strašna ruka izbrisala iz svih nas te prijelazne nijanse. Mi nismo bili sposobni nijednog jedinog časka živjeti u stabilnoj duhovnoj ravnoteži. Zašto je tako? Ne znam. Toliko stvari ne znam baš o svojoj generaciji. Uvijek mi se činilo da su pokoljenja prije našega i nakon našega toliko jasnija. Zašto pripovjedač kaže da su panika i apatija prokrustava postelja na koje se raspinje duh njegove generacije? Vjerojatno znate da je panika stanje nekontroliranog straha, najčešće i bezrazložno, a apatija, ravnodušnost, bezvoljnost, otupjelost osjećaja. Znate li tko je Prokrust? Ako niste čuli za njega, ispričat ću vam ukratko priču o Prokrustu. Prokrust je lik iz grčke mitologije, nadimak antičkog razbojnika Damasta, koji je putnike najamljivao u krevet. Ako su putnicima noge bile preduge, on ih je odsjekao, a ako su bile prekratke, rastezao bi putnike dok ne bi umrli. Prokrusta je ubio Tezej. Stoga se danas sintagma Prokrustova postelja upotrebljava za neku prisilnu mjeru kojoj se ne želimo prilagoditi. Vjerojatno vam je sad jasnije zašto pripovjedač, ujedno i lik iz romana Kratki izlet, za svoj naraštaj kaže da se raspinje na Prokrustovoj postelji. Na današnjem ćemo satu to pokušati razložiti. Pokušat ćemo, međutim, povezati tri naraštaja. Naš, odnosno vaš naraštaj, autorov, to jest Šoljanov naraštaj i naraštaj likova u romanu. Prije svega, pitao bih vas što mislite koliko je aktualna Šoljanova misao danas. Razmislite, mislimo li mi ljudi da je baš naš naraštaj onaj koji nosi teret svijeta? Jesu li oni koji su živjeli prije nas živjeli bolje? Hoće li oni nakon nas živjeti pravednije? Hoće li Prokrust ikad nestati? Ili će zauvijek neki izdanci svog naraštaja na život gledati kao na osudu? Razmislite o pročitanim pitanjima, neke misli možete i zapisati. Što bi se moglo reći o Prokrustovoj postelji Šoljanova naraštaja? Anton Šoljan predstavnik je naraštaja hrvatskih književnika okupljenih oko časopisa Krugovi koji počinje izlaziti 1952. godine. U okviru socijalističkog državnog sustava, u kojem književnost treba biti isključivo realistička i takva da bude usmjerena na prikazivanje društvene stvarnosti socijalizma, diktatu ideologije opire se nov naraštaj hrvatskih autora, predstavnika druge moderne. Oni ponovno traže umjetničku u književnosti, prepuštaju se stilskom pluralizmu, estetika im je izuzetno bitna, a ponajviše su zabrinuti za pojedinca koji još uvijek nije sposoban othrvati se sudbinskim tijekovima i društvu u kojemu je teško pronaći svoje mjesto. Stoga se u književnim tekstovima toga naraštaja, naraštaja Slavka Mihalića, Vesne Parun, Ranka Marinkovića, Antuna Šoljana i mnogih drugih, protiv neudobnosti Prokrustove postelje poseže za buntom, za vječnom potragom mjesta u društvu, ali se pritom često zapada u egzistencijalne krize, ništavilo i misao o smrti kao izlazu. Upravo je zbog toga Šoljanov roman Kratki izlet, kada je objavljivan u nastavcima u književnom časopisu Forum, naišao na kritiku. Taj se roman počeo iščitavati kao politička alegorija. U kritici se isticalo nekoliko mjesta u romanu koji su aludirali na politiku tadašnjice, na socijalizam. Roko je prikazan kao autoritarni vođa, čiji izlet propada, a klapa se izletnika raspada. Putokaz na kojem piše skreni lijevo još je jedan simbol koji je kritika nesumnjivo isticala. Lijevo kao političko opredjeljenje.
Kad je klapa skrenula lijevo, dočekala ih je provalija. Anton Šoljan odoljevao je kritikama, a 1990. godine, tek 25 godina nakon pisanja romana, u drugačijim povijesnim okolnostima, napisao je apologetski tekst Kratka povijest kratkog izleta, to jest vlastitu obranu, u kojoj naglašava da političke aluzije nikako nisu namjerne. On kaže: "Svakako, koliko se sjećam, kad sam ga pisao, nisam svjesno imao na pameti nikakvu političku objavu, nikakvu alegorijsku sliku našeg generacijskog puta, još manje našeg puta u socijalizam koji, eto, svršava nikako i nigdje." A što se može reći o trećem naraštaju o kojem danas govorimo? Sad ćemo se posvetiti njima i uvidjeti koliko je stvarnosti Šoljan preslikao u svoj roman. Kratki izlet, egzistencijalistički roman. Skupina mladih ljudi, povjesničara umjetnosti, arheologa, upućuje se prema lokalitetu Gradina u Istri, za koji su čuli da obiluje povijesnim freskama. Međutim, na putu nailaze na brojne prepreke, mnogi od njih čak i odustaju od putovanja. A na kraju, kad potraga za freskama bude bezuspješna, zauzima se stav o bezuspješnom svladavanju životnih prepreka, u težnji za ostvarivanjem vlastitog identiteta. Od svega ostaju propitivanja o biti postojanja, o životu i o smrti. Upravo se i zbog toga u romanu Kratki izlet ostvaruje tematski plan romana o izgubljenoj generaciji. Sjećate se da je riječ o generaciji pisaca 20. godina prošlog stoljeća, koji su također tragali za odgovorima na pitanje egzistencije koja su ih mučila, bili nestabilni, zbunjeni i u vječnoj borbi s nepravednim svijetom. A njihov je glavni predstavnik Ernest Hemingway. O romanu Kratki izlet govorit ćemo poneprije s plana egzistencijalističke teme. Pročitat ćemo sljedeći ulomak. Uskoro se počeo gubiti onaj osjećaj toliko prirođen putnicima da im se bez njega čini kao da i ne putuju. Osjećaj da su nešto ostavili, zaboravili ponijeti, propustili učiniti. Počeli smo se postupno prepuštati ravnodušnosti, onoj međustanišnoj hibernaciji duha, kad čovjek ništim ne stupa u bliži kontakt, ne uspostavlja odnose, već je samo promatrač slika uokvirenih prozorom. Tako smo postali prolaznici koji su se tek usput, sasvim slučajno, zaustavili baš u ovome pejzažu, kraj ovih kuća ili uz ova stabla. Nije nam tu živjeti, imamo druge, važnije ciljeve. Nekamo nam je stići. Ovdje sam istaknuo neke riječi ili sintagme, rečenice, kojima se nazire egzistencijalistička tema ovoga romana. Mi ćemo o izletu kao glavnoj temi ovog romana pokušati progovoriti kao o alegoriji života. Putovanje kroz Istru pokušat ćemo pročitati kao alegoriju života. U tom iščitavanju alegorijskih matrica romana Kratki izlet mogu nam pomoći mjesta na kojima se odvija radnja, vrijeme radnje i poimanje vremena u romanu, a onda i kompozicija romana. Mjesto kojim junaci ovog romana, to jest kratkoga izleta, prolaze, sve je samo ne mjesto na koje bismo voljeli ići. Riječ je o pustoši, raskrižima bez putokaza, nepreglednim pejzažima koje ne možete ni doživjeti od vrućine. Stoga junaci mjesto kojim prolaze shvaćaju kao mjesto neispunjenih obećanja i često se pitaju gdje se uopće nalaze. Postaje na tom putu ipak postoje, i to nekoliko njih. Selo s trima ženama, konoba, napušteno selo i samostan. Sva ta mjesta djeluju kao privid stvarnosti, samo su tu da jesu. Njihova je funkcija životna prepreka koju je potrebno prijeći kako bi se nastavilo dalje. Vrijeme junaci kratkog izleta ne osjete uvijek isto. Oni kažu da hodaju cijelo vječnost, da je njihovo hodanje u šutljivoj mržnji dugo, a nikako da dođe vrijeme da imaju sreće. Njihov izlet traje kratko, 1,5 dan. Siguran sam da svi mi vrijeme doživljavamo na različite načine, pa jedna ga osoba ne doživljava uvijek isto. Nekad 5 minuta traje kao pola dana, nekad kao 5 sekundi.
Upravo je takva percepcija vremena važna kao alegorijski čimbenik u romanu Kratki izlet. Vrijeme trpljenja, nelagode, mučnine, pa i panike i apatije o kojoj smo govorili na početku današnjeg sata, djeluju kao agonija koja se produljuje i postaje oznakom za život. I kompozicija doprinosi alegorijskom čitanju romana. Kao što je radnja ciklična, priča o izletu uokvirena je pripovjedačevim razmišljanjima o roku i svojem naraštaju, tako je i putovanje krug koji je zatvoren, što se iščitava iz posljednjih scena u kojima pripovjedač ima dojam da se vrti u krug. Nije li i čovjekov život krug? I put je svakog lika predstava njegova života. Roko kao ambiciozni vođa, ali ipak bez konačne ambicije, jer i on na kraju odustaje, bio je motivator ostalima, iako se svima činilo da njihov put ne vodi ikamo. Skupinu koja je, nakon što im se potrgao autobus, nastavila put prema gradini pješke, prvi napušta Petar. On ostaje u selu u kojem su na prozoru susreli tri goleme žene koje odlače njegovu pozornost. I bez obzira na to što ga ostali zovu da nastavi put, Petar ostaje. Je li ta prepreka koja je značila kraj njegova izleta i kraj njegova života? Na sljedećoj postaji ekipu izletnika napušta Vladimir. U konobi na koju su usput naišli, a čiji su vlasnici, živopisni starčić i njegova groteskno prikazana supruga, dočekalo ih je dionizijsko slavlje, pregršt hrane i vina. U stanju opijenosti, iako su ga prijatelji nagovarali da nastavi s njima, Vladimir je odlučio ostati. S njegovim ostankom jedino se slagao starčić, vlasnik konobe, čiji je cilj bio da Vladimir ostane i iz čijih je očiju sjevala čudna srdžba pri pomisli da bi Vladimir mogao otići. Je li se Vladimir ikad vratio ili je konoba sa starčićem i ženom alegorija za kraj njegova života? Potom ekipu napušta Ivan. U napuštenom selu Ivan ugleda natpis da se prodaje kuća, a za cijenu je potrebno upitati susjeda. Postoje li u napuštenom selu ljudi koji će mu reći cijenu kuće ili će Ivan besplatno dobiti kuću u selu za koje tvrdi da se u njemu rodio? Završava li on svoj krug na mjestu u kojem je proveo djetinjstvo? Odmah nakon toga odlaze i dvije Ofelije, jedine ženske članice ekspedicije. One odlučuju vratiti se istim putem natrag. Znaju li one uopće taj put? Kamo će se vratiti? Na posljetku ostaju Roko i pripovjedač. Dolaze do samostana gdje ih dočeka fratar. Pokazuje im kapelicu s freskama koje nisu ispunile njihova očekivanja. Pripovjedač nagovara Roka da krenu dalje. Roko se međutim odlučio vratiti konstatirajući da ni za koga nema puta dalje. Pripovjedač se ipak ne miri s Rokovom objavom, ništavila i uputio se dalje. Dočekat će ga mračan podzemni tunel koji se simbolički pretvara u traganje za identitetom i ljudskom poviješću. Što se dogodilo s izletnicima? Jesu li se ikad vratili ili je zaista prepreka na izletu značila i kraj njihova života? Jedino što o izletnicima znamo jest ono što govori pripovjedač na kraju romana. Je li završetak kratkog izleta za njih ujedno značio i završetak njihova životnog puta, ne znamo. Sve ostaje na alegorijskom čitanju kratkoga izleta kao života. Ovo su posljednje pripovjedačeve misli o onima koji su sudjelovali s njim na izletu. Sve se moglo izdržati osim ovog konačnog, posljednjeg razočaranja. Činilo mi se da nije dovršen samo jedan kratki izlet, nego cijeli moj život. Ostalo mi je samo da tupo, bez želja i bez snova, odživotarim do svog fizičkog kraja u ovom sivom, nijemom, nepraničnom svijetu. Tražio sam ih, ali ih nisam našao. Tražio sam kao što čovjek, za kojeg se dugo misli da je izgubljen, pa se vrati iz nekog zarobljeništva ili emigracije, traži svoje prijatelje. Ali moji prijatelji su nestali, rasuli se, iščezli u ratovima, u pogromima, ili naprosto u životu, u nekoj magličastoj udobnosti koja guta ljude poput živog blata. Ili su, neki od njih, jednoga dana, kako pričaju očevici, naprosto odšetali nekim drvoredom
ili kakvom slijepom ulicom ili obalom mora i nisu se više vratili. Sada se više nemam komu obratiti. Možda su svi sudionici toga izleta već pomrli. Možda je zaista tim kratkim izletom završio njihov svijet. U službi alegorije života mogli bismo promatrati i stil romana Kratki izlet. U romanu se miješaju obilježja proze u trapericama i takozvane tvrdokuhane proze za koju ste čuli u interpretacijama Hemingwayevih romana. Važnu ulogu svakako imaju i groteska i fantastika koje možemo pronaći ponajprije u opisima likova i mjesta u romanu. S obzirom na likove, u tome kontekstu mogu se spomenuti tri goleme žene, čija groteskna fizička pojava zaustavlja Petra, ali i čudni starac koji je vinom omamio Vladimira i želio da ostane sa samo sebi znanim razlogom u njegovoj konobi. Oni zaista djeluju kao mistične prepreke na putu. Isto tako i frater u samostanu u koji na kraju izleta dolaze pripovjedač i Roko. Njima dvojici on govori da ih je čekao. Kako je znao za njihov dolazak? Je li i on jedna od mističnih prepreka da nečiji izlet mora završiti? Od mjesta je potrebno spomenuti i fantastiku u konobi u kojoj opijeni izletnici, umomljeni vinom, gotovo postaju starčeve marionete. U napuštenim selima prodaju se kuće, a u jednoj od njih, iako je ruševina, ostaje Ivan. Fantastiku unosi i napušteni samostan, za koji, već poučeni iskustvom, možemo posumnjati da će značiti kraj putovanja za nekog člana. A onda i kapelica, na čijem stropu pripovjedač ugleda magijsku sliku plesa mrtvaca. Na kraju možemo spomenuti i podzemni hodnik kojim pripovjedač odlazi napuštajući samostan. Hodnik u kojem se javljaju slike njegovih predaka koji svjedoče da su i njihovi naraštaji jednom bili na izletu, to jest živjeli. Nakon analize možemo razmisliti možemo li zaista izlet na kojem su sudjelovali pripovjedač, Roko, Petar, Ivan, Vladimir i dvije Ofelije shvatiti kao njihov život. A onda možemo ponovno razmisliti i o našim, odnosno o vašim naraštajima. Postoji li alegorija u stvarnom životu? Shvaćamo li sreću, ljubav, tugu, uspjeh, ljepotu na doslovnoj razini? Možemo li život shvatiti putom ili izletom? Zamolio bih vas da i napišete popis onoga čime želite taj izlet, odnosno svoj život, učiniti ljepšim. I za kraj, razmislite još jedanput o viziji svog životnog puta i istaknite ono čime želite upotpuniti svoj život. Svoje misli možete oblikovati grafički po želji. Dok budete čitali roman, bilježite obilježja proze u trapericama koja uočavate. Neka vam u bilješkama pomognu smjernice koje se nalaze ispod. To bi bilo sve za današnji sat. Do nekog sljedećeg sata hrvatskog jezika. Lijep pozdrav!